A u nastavku o jednoj neobičnoj, gotovo pa jedinstvenoj situaciji u hrvatskom obrazovnom sustavu o zabrani jednog udžbenika. Naime, Ministarstvo znanosti i obrazovanja donijelo je odluku o zabrani, odnosno povlačenju udžbenika Zašto je povijest važna 4 iz obrazovnog sustava. O tome razgovaramo sa mojim gostom, to je povjesničar Tvrtko Jakovina. Dobro vam dan. Dobar dan. Mi smo inače pojašnjenja tražili od Ministarstva obrazovanja i od Agencije za odgoj obrazovanje. Ministarstvo je reklo da je od Agencije zatražilo provjeru navoda iz različitih predstavki i da je temeljem njihovog mišljenja ministar Fuchs donio rješenje o brisanju spomenutog udžbenika iz kataloga odobrenih udžbenika. Za detalje su nas uputili na agenciju, mi smo se onda obratili i agenciji, a agencija je rekla da su dobili zahtjev ministarstva da izrade stručno mišljenje o spomenutom udžbeniku. Oni nemaju, kažu, ovlasti donijeti odluke o uvrštavanju ili brisanju udžbenika, ali su obavili ovu analizu i nakon te analize udžbenika Zašto je povijest važna 4 zaključili su da se ne slijedi propisani kurikulum povijesti, poučavanje o interpretacijama koje uvode autori u svoj udžbenik, to jest proučavanje i propitivanje dijela i stavova pojedinih povjesničara o pojedinim događajima nisu propisani službenim kurikulumom za nastavu. Službeni kurikulum, kažu, propisuje nešto drugo, to jest poučavanje povijesti kroz 6 tehničkih koncepata, a ovdje su neki bili zanemareni, minorizirani. Povijesni zemljovidi sadržavali su neke pogrešne prikaze, pojedini primarni povijesni izvori nisu adekvatno objašnjeni itd. E sad, to bi možda zvučalo logično da nije riječ o udžbeniku koji je prije toga prošao sve kontrole i ušao u primjenu. I bio 3. godinu već u upotrebi u hrvatskim školama. Kao netko tko je imao slično iskustvo, doduše 2005. godine, sa hajkom koja je možda bila i veća nego što je to hajka sada, ali ova nije gotova jer iako je ministarstvo povuklo udžbenik, još nije dostavilo objašnjenje autorima udžbenika, a vjerojatno... Da, niti medijima, ali niti nama. Dakle, mediji su dobili doslovno, evo, 4 rečenice, nema tu nekog posebnog objašnjenja. Ne. Možda bi bilo u redu misliti da postoje neki roditelji i neki učenici koji su radili po tim udžbenicima i da postoje neki nastavnici koji su ih birali, da bi svi oni trebali imati ovoga objašnjenje. I postoje se pitanje, je li to zaista takva stvar da ako vi to preko noći ne povučete da će se nešto dogoditi? Dakle, je li to otrov koji negdje curi ili slično? Međutim, naslonjeno na ovo, sve što je bilo u prethodnom dijelu emisije kao naizgled možda ne bi imalo veze sa udžbenicima. Dakle, ova država, i to se vidi iz ovoga slučaja, ova država i ova afera sa udžbenikom je zapravo došla iz simbioze, kao i u slučaju 2005. godine, dva stupa na kojima zapravo počiva vlast vladajuće stranke. Jedan dolazi iz konzervativnih vjerskih krugova, što je zastupao narod i što su zastupale ove saborske zastupnice iz Majura, odnosno Mustafine Klade i tako dalje. I s druge strane imate široki braniteljski spektar. Kažete nisu... narod, samo da pojasnim gledateljima, mislite na portal Narod.hr? Mislim na portal Narod.hr, koji je vezan za ne Papa Franjo krugove u crkvi, koje su pak dominantni u Hrvatskoj. I s druge strane imate braniteljski kompleks koji je nekada šator, nekada su kolone koje smo gledali po gradu u vrijeme dok je ova vlast dolazila na vlast, a danas to mogu biti različiti odvici, pa i onda ova analiza koja je došla. Na ta dva stupa, braniteljskom i konzervativno-crkvenom, počiva HDZ-ova vlast. I ona je u ovom trenutku procijenila da treba odmah angažirati svoju agenciju, koja naravno nije neovisna, nego postupa po političkim napucima, koja je brže bolje proizvela to mišljenje. Ovoga. I u isto vrijeme imate 10 studija povijesti, ali nemate struku. Struka povjesničarska de facto ne postoji, kao što mnoge profesije ne postoje. I mi smo sada izabrali, s obzirom da ni u jednom institutu Europi koji proučava udžbenike, onome u Braunschweigu, primjerice u Njemačkoj i tako dalje, nema baš ni jednog glasača HDZ-a, da je to nevažno. Dakle, da je činjenica da je Hrvatska europska zemlja koja usred školske godine povlači jedan udžbenik povijesti zbog politički problematičnih interpretacija onog dijela povijesti koji je
temelj ove države, odnosno ove vlasti, odnosno ove partije na vlasti, to je potpuno irelevantno. Dakle, tu je vrlo binarna stvar, dakle, ili mi ili oni, ili član partije, ili ideologija koju zadovoljamo, i na taj način je ova odluka provedena. Ako je u pitanju neki predizborni začin koji vi tu iščitavate, onda će biti vrlo zanimljivo i vidjeti kako će ministar Fuchs objasniti kako je udžbenik bio dobar 3 godine, a sada više nije. Svakako da je to zaista zanimljivo pitanje. I tko je onda možda kriv što je bio 3 godine dobar? Pa ko je bio ministar prije 3 godine? Je li bio neki ministar iz HDZ-a? Dakle, onda dolazimo do druge stvari koje se događaju zbog ove piramide koje sam oslikao. Dakle, nekompetentni u svakom koraku, i kod odobravanja udžbenika, ali i kod povlačenja udžbenika. Ja ne mislim da su tu bili nekompetentni u odobravanju udžbenika, jer zapravo je riječ samo o onim problemima koji se tiču zabranjenih, problematičnih ili neupitnih dijelova povijesti. Dakle, ti dijelovi povijesti se kod nas trebaju tumačiti u skladu sa deklaracijom Sabora o Domovinskom ratu i tako dalje. Da se to dogodi, ne bi bilo problema. Ali onda nemate ni znanosti i nemate ni kritičkog mišljenja. Onda nemate niti dobrih škola. I zbog toga smo mi i loši na PISA ispitima, između ostalog. I još jedna stvar koja možda nije tu loše spomenuti, a to je da u nekim prijašnjim situacijama, kada bi se recimo potkrala neka greška u nekom udžbeniku, onda bi se taj udžbenik ispravljao, a ne bi se preko noći povlačio. Apsolutno. Ovdje je samo napravljena politička procjena. Da u ovom trenutku mi želimo ili ne želimo nikakvu dvojbu ovdje ostaviti, pa ćemo napraviti ovakvu reakciju. Budući da mi nemamo još uvijek službenog, dakle, očitovanja autorima gdje su to tako jako pogriješili, mi se možemo za sada doista baviti samo onime što su određeni autori prigovarali udžbeniku u javnom prostoru. Pa su recimo prigovarali tome što je doslovno u knjizi fotografija Milke Planinc, koju su autori nazvali Željeznom lady. Ti autori su uzeli memoare Milke Planinc koje sam ja pripremio, jer sam, kako je zadaća povjesničara koji se bavi hladnim ratom, razgovarati sa akterima hladnog rata. Dakle, tu nije ništa neobično. Taj naslov glasi Čisti računi Željezne lady. Čisti računi su bili česta fraza u vrijeme Hrvatskoga proljeća, kada je trebalo vidjeti koja republika koliko daje, a ona, s obzirom da je došla, i to je također jedna besmislena kritika autorima udžbenika, kada je došla kao prva žena na čelo Hrvatske partije, nakon Savke Dapčevića, a onda bila prva premijerka ovoga, nju su doista nakon zvali Željeznom lady, po uzoru na Margaret Thatcher, koja je to postala nekoliko godina prije nje. Je li zaslužila Milka Planinc mjesto u udžbeniku iz povijesti? Ona je vladala Hrvatskom 10 godina i bila je prva žena na čelu jedne socijalističke vlade. To su je prigovorili, jer, pazite, dakle, taj binarno gledanje na hrvatsku prošlost ide tako duboko da vi ne možete imati, dakle, jednu lijevu političarku, čak niti kao prvu među socijalističkim zemljama, što je ona nedvojbeno bila. Pa su onda rekli da je Sirimavo Bandaranaike bila prva žena na čelu jedne takve vlade u Šri Lanki. Šri Lanka je još uvijek socijalistička zemlja, ali je i tada, kada je Sirimavo Bandaranaike postaje premijerka, i danas višestranačka i kapitalistička. To Jugoslavija nije bila. Milka Planinc je u tome smislu bila prva i o tome ne treba oduzimati te stvari, jer ispadate nevjerodostojni ako ne ispadate neznalice. Idemo dalje. Prigovara se udžbeniku rečenica u kojoj piše: Županijski sud je 2016. poništio presudu Stepincu. Presuda je poništena zbog nepravedno provedenog i montiranog postupka, no to ne znači da je on rehabilitiran. Ja mislim da je to pitanje za komisiju Pape Franje i da vidimo zašto on čeka i ne sluša hrvatske povjesničare oko daljnjeg postupka. Dakle, kršćanstvo nije vjera koja daje, kako je Papa današnjem obrazloženju rekao, jasne, gotove formule za življenje, i život nije crno-bijeli. I isto tako nacionalizam nije zamjena za kršćanstvo, što je vrlo često u našoj crkvi slučaj, ali je nacionalizam ideologija koji je
prodro u sve pore društva i u historiografsku struku. Iz ovoga proizlazi čista ideologija. Dakle, vi ne možete reći da Stepinac je vrlo problematičan u brojnim od svojih poteza. To ne znači da je ratni zločinac, pa ga se i ne zove ratnim zločincem na zadnjih već dosta desetljeća. Ali je li on kada spašava Židove ili kada spašava nekoga kako mu se danas da davati, od koga ih spašava? I je li to bilo dovoljno što je učinio? Je li učinio ono što su učinili njemački svećenici, primjerice, na sjeveru Njemačke? Idemo dalje. Autori su veliku pažnju posvetili pravu na pobačaj, ženskim pravima, LGBT zajednici, ali gotovo da nema govora o problemima koji uništavaju europski kontinent kakav smo poznavali. Nema ničega o demografskom slomu europskih naroda i ogromnim imigracijama na područje Europe. To je pak pitanje za HDZ. Možda bolje kad govorimo o demografskom slomu. Ima možda jedna stvar koja tu, što se tiče nastave i podučavanja povijesti, možda nije izgubljena zbog demografskog sloma, a to je da će Hrvati koji su otišli u Irsku i Njemačku u međuvremenu biti podučavani drugačijim tipu povijesti nego kod nas. Dakle, da će tamo moći kritički se obrazovati i s te strane to za te Hrvate, koliko god ostali dugo Hrvati, može biti korisno. Što se tiče ove stvari ovdje, to je također ideologija. Ovo su vrlo važni, sveprisutni problemi, i jedni i drugi. Ali što znači da se posvećuje previše? Kako to mjerite? Na koji način to mjerite? Po broju redaka. Vjerojatno po broju redaka. Idemo dalje. Prigovara se da se negdje ne kaže da je pobuna dijela građana srpske nacionalnosti, koja se spominje, bila oružana. Dakle, fali riječ oružana. Također, ne sviđa se u prigovorima onima koji su prigovore pisali to što u udžbeniku piše da je JNA nakon višestranačkih izbora ispraznila skladišta teritorijalne obrane. Kažu, to je eufemizam. Jednako tako, prigovara se da zašto u udžbeniku ne piše da je plan Z4 doslovno srpski predstavnici nisu htjeli uzeti u ruke. Ili prigovara se tome da nije eksplicitno navedeno u poglavlju o operaciji Oluja kada je oslobođen Knin. Pa, gledajte, mislim, 2005. godine jedan drugi udžbenik u kojem sam ja radio je, recimo kad je u dijelu tekstu koji piše Jugoslavija nakon Titove smrti, bio je prigovor jednoga recenzenta da je ovdje slika Miloševića i to nasmiješenog Miloševića. Zadržite pa je samo to sekundu. To je bio problem. To je otprilike kao ovaj tip sada prigovora. Dakle, koje točno riječi mi smijemo u nekom tekstu staviti? Kako to točno ide? Dakle, smijem li ja upotrijebiti avion ili moram reći zrakoplov ovoga, ako naši političari govore drugačije? Na koji način smijemo nešto napisati? Objasnite nam samo malo detaljnije funkciju koju treba imati ovaj udžbenik. Dakle, stvar je jako stara. Nakon reintegracije Hrvatskoga Podunavlja trebalo je napisati zajednički tekst koji bi bio i za djecu srpske manjine i za ostale u hrvatskim školama, i taj je tekst na taj način puno modernije nego što su bili drugi tekstovi napisan. Međutim, on je, kao što je to kasnije izazvalo veliku polemiku u novinama, u različitim novinama, on je naravno trebao izbalansirati taj pogled. Pa je onda jedan recenzent, na primjer na ovu sliku ovdje, koja je pokazivala spaljeno selo u zapadnoj Slavoniji, srpsko selo, postavio pitanje otkud znamo da je to bilo srpsko selo. Kao da baš ne znamo ništa što se događalo u vrijeme domovinskog rata, i pitanje je naravno, znate, kakve đake proizvodite. Dakle, da li vi u hrvatskim školama trebate proizvesti đake koji će se po prelasku iz jednog dijela Bosne i Hercegovine u drugi već izgubiti mogućnost razgovora sa đacima u drugim školama, a pogotovo ako odete u zapadni dio Europe. Dakle, mi moramo shvatiti da postoji interpretacija i da trebamo đake naučiti misliti o prošlosti i da trebaju biti u stanju prepoznati ono što se događa oko njih, što vide oko sebe, što vide u političkim programima, što vide na televizijskim ekranima, i referirati se na tu stvar, a ne živjeti u zatvorenim, ideologiziranim, postavljenim slikama. Ako je već važno kakvu riječ stavljate i kako to treba ili mora biti napisano, onda je bolje doista objaviti deklaraciju Sabora i političku deklaraciju
deklaraciju ili možda stranački nekakav tekst ovoga kako je to bilo 50-ih godina i onda smo završili tu stvar. Samo je pitanje da li je Hrvatska ostala tamo gdje je bila 80 godina unatrag. Kako je završila priča sa ovim udžbenikom, odnosno znači s tim dodatkom u procesu mirne reintegracije? Pa s jednim skandalom, ali i velikom polemikom. Međutim, mi smo ovaj tekst uspjeli uključiti u udžbenik jer su ga nastavnici, udžbenik jedan, jer su ga nastavnici zatražili i mislim da smo na taj način pomaknuli slobodu izražavanja u Hrvatskoj. Ali 20 godina kasnije, dakle, vi imate Hrvatsku kao jedinstvenu zemlju u Evropskoj uniji što se tiče nastave povijesti oko tih osjetljivih točaka gdje ministar sada dekretom bez obrazloženja i bez tumačenja autorima daje mišljenje da se nešto povlači. Zbog čega? Ne zbog ovakvih stvari. Ovo nisu stvari na kojima možete reći da nešto ne funkcionira. Dakle, imate potpunu ideologiziranost. Imate potpunu politiku tamo gdje politici nije mjesto, ali takav je bio i vaš cijeli prvi prilog oko gospodarstva. Takva je i medicina, pa je takva i nastava povijesti. Puno je još tu bilo prigovora o ovom udžbeniku. Ja ću samo još neke spomenuti. Na primjer to da se u Međunarodnom kaznenom sudu u Hagu ne govori na način da se upozori da mnogi sumnjaju u njegovu objektivnost zbog presuda u predmetima o srpskim zločinima u Srebrenici i u Vukovaru. Dakle, najviše u Srbiji potpuno sumnjaju u njegovu objektivnost zbog svih osuđenih Srba. To je isto istina. Mislite, tamo je puno više sumnje nego ovdje? Ima sumnje na svim stranama, mislim, ali to je to. Sudovi su dobri, jedino kad sude kako mi mislimo. Jednako tako, veliki prigovor je i zbog toga što je poimence popraćen slučaj ubojstva Aleksandre Zec i njezinih roditelja. Stavlja se u kontekst toga da nisu dovoljno onda prostora posvećeno ubijenoj hrvatskoj djeci u ratu. Mislim da je sad vrlo važno napomenuti da mi govorimo o jednom mikroskopiranju udžbenika koji se inače u ostatku svog volumena, kao pretpostavljam i ovaj koji ste bavi i svim onim temama vezanima za domovinski rat, ostalima koje nisu ovdje spomenuta, koje su obrađene za potrebe učenika. Jes, tako je. Ali mislim, ako želite nešto napraviti, ako želite nešto rušiti, onda to rušite na ovakav način. Naravno, to jedan portal ili neki povjesničar i profesionalni sami po sebi ne mogu napraviti. Oni moraju imati spregu politike i onih agencija koje po političkom diktatu funkcioniraju. Takve su sve, da se razumijemo. Ali postoje ljudi koji imaju nešto profesionalnog integriteta i postoje ljudi koji imaju nešto političkoga rezona i vode brigu kako će sutra ovo društvo izgledati. Ali dok god to drugo društvo ne čine ili čine i oni koji nisu članovi jedne stranke, onda je to irelevantno. Dakle, očito ovdje mislite samo u jedan segment jednog dijela desnoga tkiva ove zemlje i to je, nažalost, u ovom slučaju na brzinu mene vratilo u 2005. godinu. Ja se čak nisam htio upuštati u čitanje tekstova o ovome, ali je to toliko frustrirajuće jer je to toliko slično. I to su čak slične formule, slične fraze. To pokazuje da se društvo nije maklo, da se nismo pomaknuli zapravo. A u međuvremenu je stvoreno 10 studija povijesti, a vi zapravo ipak imate teme u kojima ne možemo na znanstveni, kritičan način govoriti i podučavati o njima. Što očekujete da će sada biti, dakle, ministarstvo, pretpostavljam, u nekom trenutku ipak mora poslati neko obrazloženje autorima ili ne mora? Pa, mislim, ne mora. Ovoga može poslati za nekoliko mjeseci. Pretpostavljam da izdavač bi također bio ili trebao biti zainteresiran stati donekle iza svojih autora. Ja bih, da sam na mjestu autora, reagirao prije nego što ministarstvo pošalje obrazloženje. Jer čini mi se da bi možda prvo teško da će se ovi prigovori koje smo sada ovdje iščitavali naći u službenom obrazloženju ministarstva. U konačnici i samo ministarstvo se poziva prije svega na neke greške koje su našli na nekim zemljovidima. Čini mi se da ne treba očekivati da će službeno obrazloženje biti preklopljeno sadržajno sa prigovorima koji su se mogli čuti od onih koji su se ministarstvu obratili.
Možda bi bilo bolje da ministarstvo razmisli da se i onako ovaj dio gradiva zbog mature koju svi pripremaju u to vrijeme uopće ne stigne obraditi i da zbog atmosfere kakva u ovom društvu postoji vrijeme nakon Drugog svjetskog rata se i jedva obrađuje i da imate generacije i generacije još od našeg doba u školi koje posljeratno razdoblje ne uče. Ja ga podučavam na fakultetskoj razini, ja vrlo dobro to znam. O tome bi mogli razgovarati. Ovo je u tom kontekstu još više ispolitizirana priča, ali ta priča se potpuno uklapa u način na koji funkcionira ova zemlja i vladajuća partija. Može li išta dobro izaći iz ove priče? Ja sam mislio da, znate, nakon jedne zabrane pa polemike koju je to otvorilo, da se u struci pojave neki koji su hrabriji i tako dalje, ali i da se mi kao društvo donekle pomaknemo, da shvatimo da bez kritičkog razmišljanja nećemo moći stvoriti dobru školu, da onda to društvo koje će sutradan, oni koji ostanu u ovoj zemlji voditi, neće funkcionirati dovoljno dobro ili neće biti kompetitivno sa ostalima. Ja ne mislim da će se dogoditi, ne mislim jer je gotovo nemoguće povući više ovakve poteze. Dakle, vi ste povukli udžbenik u sred školske godine. Ti nastavnici koji su ga izabrali, vjerojatno će biti sada u strahu, jedan dobar dio njih koji su konformisti ili ne žele imati problema sa pretpostavljenima, iduće godine ga neće uzeti i tako dalje. Dakle, tu je nanešena šteta mnogima, ali neki drugi koji su autori konkurentskih udžbenika vjerojatno mogu biti jako zadovoljni s ovim. A svi koji pišu udžbenike barem povijesti će očito shvatiti što smiju, a što ne smiju. Kako se trebaju udžbenici pisati. Tako je, tako je. Što smiju reći, a što u, kako je rekao jedan drugi predsjednik HDZ-a, u privatnosti svoga doma smiju misliti, a što smiju reći u javnosti. Profesore Jakovina, puno hvala na gostovanju. Frustrirajuće, da.